da si ti ovdje sa nama. Ti bi nas pogledao, nasmijao se i onako kako ti znaš ti bi opsovao Čine, koliko je raje došlo zbog tog Čine. Šefe, došli smo svi, tvoja obitelj, tvoji prijatelji, tvoji sinovi 82. tvoji sinovi 98. Svi smo Čine tu da se poklonimo i kažemo zadnji put hvala. Ne bi ti dao da mi danas plaćemo, da mi tugujemo, to nisi bio ti Čine. Uvijek u tvojom društvu bilo je veselje, bio je smijeh, bila je sreća. I zato danas mi slavimo tebe i sve one lijepe trenutke koje smo proveli s tobom. Gore na nebu čekaju te anđeli Čiro. Oni su veseli. Dolazi trener svih trenera.